Dragi kupci, danas vam predstavljamo ovu super interaktivnu LED traku koja može poslužiti kao lampica za bor duljine 5 metara ekstra gustoće. Znači, preko mobitela mijenjate boje, evo vidite, stavite crvenu, plavu i tako dalje. Znači, specifičnost je što reagira recimo na glazbu. Možete staviti, omotate oko bora i možete recimo staviti pozitivnu glazbu i vaš bor će mijenjati boje u skladu sa glazbom. I to nije sve, znači možete ovako, znači može reagirati na mikrofon i onda imamo stilove, znači možete ovako. Znači da blica, da bude žuti bor, znači ima preko 100 programa, evo pojačava, smanjuje, evo recimo da radi krugove, znači onak da bor radi krugove i mijenja boje, ili ovaj jumping change, znači to vam onako u valovima ide promjena boje i imate ono, full cool, kako se kaže, bor. Aplikacija je vrlo jednostavna. Ili možete ovako, znači preko milion boja, nijansi, ono, možete izabrati bilo koju nijansu iz ovog spektra, ne? Evo, recimo crvena, pa svjetlije crvena, pa... I to su ledice 50-50, najkvalitetnije što mogu biti. Lijep pozdrav od Super Goldija.